Službeni zahtjev koji glasi: raskida se ugovor o kupoprodaji od dana 21. veljače 2008. godine, ovjeren kod javnog bilježnika Nade Kemec iz Slavonskog Broda dana 26. veljače 2008. godine, broj ovjere, sklopljen između prodavatelja općine Sibinj i kupca Insido deo Sveta Nedelja. Nalaže se tuženiku općina Sibinj isplatiti tužitelju iznos od 624.943,80 € u kunskoj protuvrijednosti sa zateznim kamatama. Nalaže se tužitelju naknaditi tuženiku na ime troškova postupka iznos od 236.115 € u roku od 15 dana. Tužitelj se odbija sa zahtjevom za naknadu troškova postupka u iznosu od 235.290 €. Tuženik se odbija sa zahtjevom za naknadu troškova postupka za iznos od 127.645 €. Tako su odlučio prvenstveno usvajajući prigovor prekluzije prava sa osnova evikcije, odnosno pravnog nedostatka. Evo, to bi bilo to. Presuda sadržava obrazloženje, bit će javno objavljeno putem e-oglasnog.